Svijet narcizma je često skriven iza maske lažnog samopouzdanja, savršenstva i prividne ljubavi. Kada se ta maska skine, ono što ostaje može biti bolno i zbunjujuće, posebno kada je osoba o kojoj govorimo majka. Ako ste odrasli uz majku narcistu, možda ste se često osjećali kao da nikada niste dovoljno dobri, da nikada ne možete ispuniti njena očekivanja i da, bez obzira na to koliko se trudili, vaša vrijednost nikada nije bila dovoljno priznata. Ali, šta zapravo znači biti majka narcist? Kako prepoznati toksične obrasce ponašanja i kako to može utjecati na vas i vaš život? Majka narcista je osoba koja ne vidi svoje dijete kao zasebnu individu sa vlastitim potrebama i željama, već ga doživljava kao produžetak sebe. Njena ljubav prema djetetu je često uslovljena, već dijete mora biti savršeno, poslušno i odražavati njene vrijednosti kako bi zaslužilo ljubav i prihvatanje. Međutim, ono što dijete često dobije nije ljubav u pravom smislu riječi, već manipulacija, kontrola i emocionalna ucjena. Majka narcista često ima duboko ukorijenjenu potrebu za kontrolom. Njeno ponašanje može biti suptilno, ali i izrazito očigledno. Možda je uvijek bila ta koja donosi odluke u vašem životu, od toga s kim ćete se družiti, šta ćete učiti, pa čak i kako ćete se oblačiti. Ova kontrola često dolazi iz njezine nesposobnosti da dopusti drugima da budu autonomni. Narcistične majke imaju tendenciju da manipulišu svojim djetetom na način koji im omogućava da ostanu u centru pažnje i da sve oči uvijek budu uprte u njih. Emocionalna ucjena je jedan od ključnih alata majke narciste. Možda ste često čuli fraze poput "Ako me voliš, uradit ćeš ovo za mene" ili "Poslije svega što sam učinila za tebe, ti mi tako vraćaš." Ove rečenice su oblik emocionalnog ucjenjivanja koje majka narcist koristi kako bi se osigurala da njeno dijete uvijek ostane pod njenim utjecajem. Ovakva dinamika može stvoriti osjećaj krivice i nesigurnosti kod djeteta, koje se stalno trudi da zadovolji svoju majku, čak i kada to znači žrtvovati vlastite želje i potrebe. Jedna od najtežih stvari u vezi sa majkom narcistom jeste njen nedostatak empatije. Umjesto da bude tu da vas podrži kada vam je teško, ona će najčešće minimalizirati vaše emocije ili čak okrenuti situaciju na način koji je njoj povoljan. Na primjer, ako dijete doživi neuspjeh ili emotivnu bol, majka narcist može reći nešto poput "Pa, šta si očekivao, da si me slušao, ovo se ne bi dogodilo." Umjesto da pruži podršku, ona koristi priliku da naglasi svoju nadmoć i djetetovu navodnu slabost. Odrasle osobe koje su odrasle uz majku narcista često se bore s duboko ukorijenjenim osjećajem nesigurnosti. Možda imaju problem s postavljanjem granica jer su od malih nogu naučene da njihove granice nisu važne. Možda imaju problem s povjerenjem u vlastite odluke jer su navikle da se sve što urade dovodi u pitanje. Ponekad se bore s osjećajem da nisu dovoljno vrijedne ljubavi jer su odrasle u okruženju gdje je ljubav bila uvjetovana. Jedan od najčešćih izazova s kojim se suočavaju djeca majki narcista jeste osjećaj da nikada nisu dovoljno dobra. Bez obzira na to koliko se trudili, uvijek postoji neki nedostatak koji će majka narcist istaknuti. Umjesto da slavi uspjehe svog djeteta, ona će ih umanjiti ili čak preuzeti zasluge za njih. Na primjer, ako dijete postigne nešto značajno, majka narcist može reći nešto poput "Naravno da si to postigao, ja sam te tako dobro odgojila." Važno je razumjeti da ovakvo ponašanje dolazi iz duboke nesigurnosti majke narcista. Iako se čini kao da je uvjerena u svoju superiornost, ispod površine često se skriva osoba koja je duboko nesigurna i koja stalno traži potvrdu svoje vrijednosti od drugih. Nažalost, ovo čini život s njom izrazito teškim, jer njezine potrebe uvijek dolaze ispred potreba njenog djeteta. Međutim, postoji način da se oslobodite tog toksičnog utjecaja. Prvi korak je prepoznavanje da ste odrasli u nezdravom okruženju. Osvještavanje narcističnih obrazaca ponašanja može biti bolan proces, ali je također neophodan kako biste mogli započeti put ka emocionalnom ozdravljenju. Postavljanje jasnih granica je ključni dio ovog procesa.
Možda će to značiti fizičko distanciranje od majke ili jednostavno emocionalno distanciranje, nedopuštanje da njezine riječi i postupci utiču na vas na isti način kao prije. Važno je također raditi na jačanju svog samopouzdanja i vjeri u vlastite odluke. Odrastanje uz majku narcistu često ostavlja duboke ožiljke, ali kroz terapiju, samosvijest i rad na sebi, moguće je izgraditi život u kojem vi sami postavljate pravila. Razumijevanje dinamike odnosa sa majkom narcistom ključno je za vaš vlastiti rast. Iako ne možete promijeniti njeno ponašanje, možete promijeniti način na koji ono utiče na vas. Emocionalno distanciranje od njezine manipulacije i kontrolisanja omogućava vam da napokon pronađete mir i da živite život koji vi zaslužujete bez osjećaja krivice, bez stalnog pritiska da budete savršeni i bez potrebe da se stalno dokazujete. Zapamtite, iako vam je majka možda usadila osjećaj da niste dovoljno dobri, to nije istina. Vi imate pravo na ljubav, poštovanje i život u kojem ćete biti cijenjeni zbog toga koji jeste, a ne zbog toga što se trudite ispuniti nerealne standarde nekoga drugog.